Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Samit sto poslovnih lidera jugoistočne Europe na kojem će se razmatrati mogućnosti regionalne saradnje u oblasti energetike, turizma, saobraćaja, infrastrukture i finansijskog sektora počeće u ponedjeljak u slovenačkom gradu Portorož. Sad će nastaviti da šalju avione i brodove u sporne dijelove Južnog Kineskog mora i pozvale su na hitnu obustavu polaganja prava Pekinga u napetom regionu. Grupa PG Plus koja je na Facebooku za kratko vrijeme prikupila simpatije Podgoričana predstavila je na toj društvenoj mreži novi video u kojoj građanima glavnog grada predstavlja zanimljive i skrivene lokacije koje nisu dovoljno eksploatisane. Predsjednik demokratske stranke Aleksa Bečić rekao je da opozicione partije moraju saglasiti svoje stavove u pogledu načina i ciljeva organizovanja protesta da bi oni mogli uspjeti. Opširnije na portalu www.crna.gore.me